briefing, sastanak sa hrvatskim generalskim zborom, nakon što je u siječnju ove godine tako ustrojeno novo vodstvo hrvatskog generalskog zbora. Načelno iskazali smo podršku radu hrvatskog generalskog zbora, posebice tome da se hrvatski generalski zbor uspostavi kao tradicijska, pa slobodno mogu reći, ustanova u koju bi pristupali visoki umirovljeni časnici Oružanih snaga Republike Hrvatske i da je ona vrlo važna. Također, tijekom razgovora, ali o tom će više general Krešić, smo razmijenili stavove o raznim pitanjima, uključujući tu i optužnice koje još nisu pravomoćne, valjda neće ni biti, a koji se tiču Bosanskog Petrovca, zatim pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini, te neka pitanja koja su sad manje nešto u fokusu, tipa razvoja poljoprivrede, smjera u kojem država bi trebala ići, ali isto tako i energetske neovisnosti Republike Hrvatske. Dogovorili smo se da ćemo i u buduće surađivati, da ćemo se nalaziti po potrebi, kako god se ukaže prilika, i razgovarati o stvarima koje su od interesa i za Republiku Hrvatsku ili za sam Hrvatski generalski zbor. Evo, pozdravljam vas ovdje u Hrvatskom saboru. Dogovorili smo ovaj planski sastanak da prezentiramo rad Hrvatskog generalskog zbora u budućnosti, koji su naši ciljevi i viđenje, suradnje sa ustanovima Republike Hrvatske, a naravno posebno Odbor za obranu, pa se zahvalio i predsjedniku i članovima na razumijevanju. I raspravili smo, kako je i predsjednik rekao, odbora o vrlo bitnim pitanjima koje u budućnosti moramo zajednički doprinijeti da ih što bolje riješimo. Svakako su pitanja koja zanima i Hrvatski generalski zbor, koji ima 145 potencijal generala i admirala iz Hrvatske vojske, koji su u složenim uvjetima rata pokazali svoje sposobnosti i znanja. Ta znanja želimo danas pretočiti u mir i dati poruku i hrvatskoj javnosti i hrvatskim ljudima. Normalno, za budućnost mladi ne želimo biti tu slijepi, nego progledati i dati viđenje budućnosti Republike Hrvatske. Kako gledate u ove pozicije, imamo evo sad ovu situaciju tih potencijalnih optužnica, ali imamo jako veliko neslaganje na relaciji Pantovčak, Banski dvor i po pitanju politike Hrvatske prema BiH. Svrstavate se vi na bilo čiju stranu ili smatrate da bi predsjednik i premijer trebali bolje surađivati? Gledajte, to pitanje Hrvatskom generalskom zboru ne odnosi se nikako iz razloga toga što Hrvatski generalski zbor nije nijedna stranka i nije ničiji, nego je Hrvatski generalski zbor zastupa stavove Hrvatska iznad svega. Smatramo da sigurno, ako spominjete optužnice gdje smo raspravljali, to smo i dali izjavu i viđenje, i nama su dva člana piloti, upravo i naši članovi, i raščlanili smo svaki detalj, da je ta optužnica neutemeljena i da je ona u principu za nas ništava i da ne možemo je prihvatiti ni po jednom obliku, jer nema ni jedan jedini dokaz, a zapravo nemamo ni saznanje da je ona službeno i dignuta, osim medija, tiska i svega ostaloga. A što se tiče suradnje predsjednika i predsjednika vlade, to bi trebali nija pitati, a naš jedna rečenica glasi: u Hrvatskoj bi se trebali svi uzdignuti iznad i ne bi uopće smjeli ne pričati, jer to sigurno Hrvatskoj šteti. Evo, hvala. Kako gledate na tajnih optužnica ili on politički? Molim? Na tajnih optužnica, on trenutno, je li on politički posao? Pa ja mislim da je, da u principu Srbija je malo u ovome vrijeme rata sa Ukrajinom, Rusijom, po meni išla razne korake koje nisu dobre za, ajmo reći, regiju i viđenje tamo. Moguće da je to, oni su sustavno radili i vadili, nažalost, vadili svaki detalj da bi mogli u određenom trenutku dignuti optužnicu, jer im je takav zakon izglasan davne godine, ja mislim, 2011.